Ruđer Bošković, znameniti Dubrovčanin, Isusovac i znanstvenik, sinteza je filozofskog, teološkog i znanstvenog obrazovanja. Teorijom o jedinom zakonu sila koji postoji u prirodi bio je prethodnik teorija koje su još uvijek aktualne, a njegova teza o elementarnim česticama je i danas jednako vrijedna. Bošković je u astronomiji razvio metodu određivanja staza planeta, u optici je iznio prvu teoriju o luminiscenciji, u geoznanosti je tvrdio da se oblik Zemlje mijenja. U matematici je postavio temelje teorije fraktala, bio je i među začetnicima graditeljske statike nakon što je riješio problem pukotina na kupoli Bazilike Svetog Petra u Rimu. Pisao je u prozi i stihovima, a njegov ep, Pomrčine sunca i mjeseca, sinteza je znanstvenih spoznaja oblikovanih u stihove. Rođen je u Dubrovniku 1711. Osnovno obrazovanje stječe u Dubrovniku na Isusovačkom Dubrovačkom kolegiju, a s 14 godina odlazi na studij u Rimski kolegij. Nakon dvogodišnjeg novicijata studira filozofiju i teologiju. Na studiju filozofije susreće se s Newtonovim djelima, a kasnije ispravlja Newtonovu teoriju sila. Nakon završetka studija teologije 1744. zaređen je za svećenika. U Beču mu je 1758. tiskano glavno znanstveno djelo, Teorija prirodne filozofije. U Breri, pored Milana, sudjeluje u projektiranju i izgradnji zvjezdarnice. 1773. seli u Francusku, dobiva državljanstvo i postaje upravitelj optike za pomorstvo u francuskoj mornarici. Britanski znanstvenik Henry Gill rekao je 1941. Borov model atoma izravni je nasljednik Boškovićeva zakona sila. Umire u Milanu 1787. godine, ali njegovo djelo je još uvijek u temeljima moderne fizike.